zabrana radova oko vre Laune oduševila je mještane, aktiviste i umjetnike koji su branili rijeku od devastacije posljednjih mjesec dana. Dan nakon odluke Inspekcije zaštite prirode u Donjoj Suvaji teklo je slavlje, olakšanje, ali i suze. Prvo da čestitam pobjedu. Da vam kažem, cure, vidim da je to najveća vaša zasluga. Svaka čast, baš ste ličan. A kad je pobjeda, ne treba ništa drugo govoriti. Ne treba mi govoriti kako smo do nje došli. Malo je pobjeda. Ovo je jedna tema. Protiv investitora projekta male hidroelektrane Una Mlin pokrenut je upravni postupak, a potez Državnog inspektorata pozdravili su i u SDSS-u. Prvo želim čestitati mještanima Srba i udruzi Una Srb na uspjehu u njihovoj borbi, a to je da se zaustave radovi na vrelu Une. Drago mi je da su institucije odradile svoj posao, da su donijeli zapravo jedinu moguću, jedinu ispravnu odluku, a to je da se zaustave radovi. Svima koji su pratili ovu priču od početka je bilo jasno da bagerima na vrelu Une i na rijeci Une nije mjesto. Znači li aktualna zabrana i definitivni kraj agonije za područje početnog toka rijeke, ostaje vidjeti. Nedavna kaznena prijava protiv službenika Zadarske županije zbog izdavanja lokacijske dozvole na dijelu zaštićene europske ekomreže Natura 2000 tek je dio provedenih nadzora. Ipak cijeli slučaj otkrio niz rupa u ovdašnjoj zaštiti hidrološke kao i kulturne baštine. Svakako, Ministarstvo kulture je trebalo biti uključeno zato što smo utvrdili da se na tom području nalazi i jedna zaštićena kulturna spomenička cjelina, to su tih pet mlinova. Sumnjamo da je jedan od porušenih mlinova jedan od tih pet mlinova i tražila se očitovanje od nadležnog konzervatorskog odjela u Zadru. Da li je Ministarstvo zaštite okoliša trebalo tu malo žustrije reagirati? Oni su reagirali u svojim zakonskim mogućnostima, oni nisu ti koji utvrđuju da li je nešto napravljeno po zakonu, nije, to treba raditi inspekcija. Snažnija zaštita cijelog toka Une, ali i ostalih rijeka regije, bit će tema i stručnog skupa u Bihaću koji organiziraju u tamošnjem nacionalnom parku Una. Kako ne bi sve ostalo na lokalnoj borbi i pjesmi za zeleniju budućnost svima. Ništa nije sveto. Pa čak i izvor nije. Ništa nije sveto, sve je bruto i neto, sve je zarada. Ništa nije sveto, sve je bruto i neto, sve je zarada.